Završiti studij strojarstva u Slavonskom Brodu nije lako, ali za sve u životu što vrijedi kažu da nije lako postići. Za njih 81 danas je završilo školovanje na jednoj od razina obrazovanja, što znači da su spremni ili za svijet rada ili za odlazak na višu razinu studiranja i stjecanja novih znanja. Bez obzira na sve što su preživjeli tijekom školovanja, svi oni koji su danas dobili svoju diplomu iznimno su bili sretni i ponosni. Sve je napokon gotovo. Iznimno sam sretan i radostan, čestitam svim svojim kolegama. Stekao sam titulu sveučilišnog prvostupnika strojarstva. Kako je proces studiranja? Bilo je iznimno teško i naporno, bilo je trenutaka kada je to bilo veselo, kada je bilo partijanja, zabava, većina od toga je bila ona druga strana. Bilo je teško i naporno, ali eto, upornošću, radom uspjeli smo doći do cilja kojeg smo sanjali na početku kad smo upisivali ovaj fakultet. Stekla sam titulu sveučilišnog prvostupnika inženjera strojarstva, to jest prvostupnice. Studiranje je prošlo super, profesori su super, angažirani, fakultet je na visokom nivou i svi su se maksimalno trudili izaći nam u susret, pogotovo nama koji smo izvanredno morali dolaziti na predavanje i na ispitima. Tako da je ovo jedno super iskustvo. U okviru ovog iskustva sam i ostvarila studentsku razmjenu u Austriji i tom prigodom bi se zahvalila profesoru Rausu i svima koji su se angažirali oko toga. Na njihov uspjeh ponosan je bio i dekan, koji je uz čestitku poručio i sljedeće. Svi su oni dobri. Svi koji dođu do kraja su odlični. Ja njima svima čestitam, čestitam njihovim roditeljima, obiteljima. Velika je to stvar i za njih osobno, ali i za njihove roditelje i za njihove obitelji. Studij je težak, studij nije lagan. Ja nikad nisam rekao da jednostavno završi studij strojarstva. Mi upisujemo 150 studenata u prvu godinu, a znamo, evo, pričamo o 50 ljudi. Znači svaki treći možda bude pozvan da završi studij. Tako da su svi oni odlični. Završetkom studija, upravo na tržištu rada, otvaraju im se nove mogućnosti, što su prepoznali i oni sami, ali i brojni gospodarstvenici koji su danas nazočili promociji. Dekan poziva upravo njih, gospodarstvenike, da prepoznaju kvalitetu koju imaju u ovim mladim stručnjacima i da ih zadrže u Slavonskom Brodu i Hrvatskoj. Naša dva po najbolja studenta su potpisala ugovor o jednom semestru na NTNU, to je u Trondheimu u Norveškoj, u suorganizaciji Đuro Đaković Holding i firme Kongsberg Protech Systems. To je sjajna stvar, samo ja nisam siguran da će se ti mladi ljudi vratiti ovamo. Međutim, to je neminovno. Mi smo svjesni toga, spremni smo za to. Ja se samo bojim da na koncu država neće morati donijeti odluku kao što je recimo sada u Mađarskoj Orbanova vlada donijela odluku, a to je da studenti moraju najmanje dvostruko dugo ostati u državi i ne mogu ići raditi van, iako imaju mogućnost radnih angažmana u drugim zemljama Europske unije. Ja vjerujem da će Hrvatska morati nešto u tom smislu napraviti, inače će to one najbolje izgubiti. Dobra vijest je što se velika većina njih odlučila za nastavak školovanja i ostanak u Hrvatskoj, ali i napredovanja u struci. Sada smo, ja bih rekao, na pola puta, pisali smo dalje. Pokušat ćemo svojim školstvom, svojim znanjem podići ovaj grad na neku višu razinu, podići jednoga dana ljestvicu znanja u ovom gradu, pomoći gradu, pomoći županiji. Pa dalje sam nastavila na diplomskom studiju, radim u Končaru te planiram i tamo uz studiranje dalje napredovati, pa jednog dana do doktorskog studija. Veselje i sreću završetkom studiranja već sutra će zamijeniti svakodnevica koja ne donosi previše sigurnosti. Svi koji su danas nazočili promociji 27. generacije studenata Strojarskog fakulteta poželjeli su im sigurnija vremena i puno više radnih mjesta u našem gospodarstvu.